Hrvatskoj je u novom višegodišnjem financijskom okviru iz Europske unije na raspolaganju 25 milijardi eura. Među prioritetima za financiranje su i projekti iz područja predškolskog odgoja i obrazovanja općenito. Stoga je vlada najavila nove javne pozive za projekte ulaganja u školske ustanove. Prije svega ide još jedan manji natječaj za predškolske ustanove, odnosno vrtiće, vrijedan oko 50 milijuna eura. Znači to je što je još ostalo od svih natječaja koji su do sad bili u tijeku i gdje u SAF-u već imamo preko 200 ugovora koji provodimo. Drugi što je najbitniji natječaj, to je za izgradnju, dogradnju i opremanje osnovnih škola u smislu jednosmjenskog rada, odnosno cjelodnevne nastave. I tu ima preko milijardu eura sredstava. I još jedan vrlo zanimljiv natječaj koji do sad nije bio, znači za izgradnju i opremanje srednjoškolskih ustanova, vrijedan preko 75 milijuna eura. Natječaji se otvaraju ovoga mjeseca i traju do kraja godine, pa vremena za prijave, kaže Jelić, ima dovoljno. Istodobno, najavljeni su i novi javni pozivi za projekte ulaganja u turističku i poduzetničku infrastrukturu. Završili smo natječaj za biciklističke staže u ITU Slavonski Brod. Uskoro izlaze odluke o financiranju za 4 vrlo bitne biciklističke staze, tako i kod drugih gradova. Imamo sada za otoke natječaje, uskoro imamo za strateške projekte, inkubatore, zone i sve ostalo. Znači, do kraja godine očekujemo jedno 50-ak raznih natječaja iz svih segmenata društva. U SAF-u prate financiranje i tijek realizacije svih projekata. Do sada, naglašava Jelić, nije bilo većih odstupanja od kriterija i uvjeta. Znači, mi moramo svaki cent provjeriti da se dobro utroši, znači da nije bilo nekih nepravilnosti. Mogu reći da stvarno korisnici jako dobro rade. Što dalje, to puno bolje rade, sve su sigurni u svoj posao, ne rade greške i većinu, u promilima se može mjeriti da su nepravilnosti nastale namjerno ili da bi neko htio zamračiti neka sredstva. Većina nepravilnosti nastane neznanjem ili jednostavno brzinom da se povuku sredstva. Središnja državna agencija do sada je odradila nadzor za projekte vrijedne više od 6,8 milijardi eura, odobrenih kroz više od 1200 natječaja. Do sada smo izdali nepravilnosti u vrijednosti 2%. Znači to je vrlo mali broj i to je i to i dalje ostaje Hrvatskoj, znači tih 2% se može koristiti za druge projekte, a jedino oni koji dobiju nepravilnost taj dio plate ili iz državnog ili iz vlastnog proračuna. Sve informacije o trošenju EU sredstava SAFU redovito i transparentno objavljuje na svojim web stranicama, preko koje možete pronaći detalje o svim javnim pozivima koja su u najavi.